Sad su konačno pohapšena četvorica za huline. U pritvoru su, dvojica su među njima i visoki oficiri hrvatske ili bivši oficiri, sada su zapravo penzionisani. I sad trebaju svjedoci. A postignut je i podignut je taj proces, otvorena istraga u saradnji hrvatskog tužilaštva i tužilaštva Srbije po onom sporazumu iz 2006. godine. Ja sam dao tri imena, samo jedan svjedočio. Otprilike to je taj omjer, od trojice jedan pristaje da svjedoči.